Nismo mi vidjeli nikoga činjenja od strane oporbe cijelo ljeto, osim one izvanredne sjednice koja nije da smo opet završili. To vama dobro, mislim, jer je... Tko je oporba? Domovinski pokret. Koji je dokazano, kao i Možemo, sudionik afere HEP Plin broj 2. To je oporba. Možemo i Domovinski pokret zajedno sa HDZ-om i SDP-om. Oporba. U Hrvatskoj trebamo apsolutni reset. Stranka Odlučnost i pravednost nije osnovana zato što nema dosadno u životu. Nego zato što trenutačno na političkoj sceni uistinu nema neovisnih, autentičnih političkih predstavnika za koje hrvatski građani mogu glasovati, a to se dokazuje neizlaznošću zadnjih 10-15 godina na izbore. Jer znaju koga god da se okruže, uvijek je isto. I bili su u pravu. Dakle, nama nije cilj ugraditi se u postojeći sustav. To je nastavak agonije. Ovaj sustav mora se iz temelja promijeniti. Mi nećemo polirati zub, nego iz korijena ga ozdraviti. To je rješenje. A što to znači? To znači da cjelokupno vodstvo, prije svega DORH-a i pravosudnog sustava, mora biti podvrgnuto debeloj analizi. I moraju odgovarati, pa možda i kazneno, za nečinjenje ili činjenje protivno zakonu. Uređeni sustav, uređena država, znači uređene institucije, koje su danas potpuno blokirane. Vi ne biste plaćali trostruko ili dvostruko veće cijene nego u susjednim državama Europske unije da nama radi Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja svoj posao. Da državni inspektorat pod, neću ga nazvat nikako drugačije nego dubioznim Andrijom Mikulićem, da oni rade svoj posao. Da Hrvoj Šipek radi svoj posao. Da DORH radi svoj posao, ne bi ni državni inspektorat mogao kršiti zakon. Ne bi ni Agencija za tržište, nadzor tržišnog natjecanja mogla raditi ovo što radi. Samo da DORH funkcionira. Kada pravosuđe blokira to jednoj državi, da je ne znam koliko bogata, bacit ćete na koljena. Neće zdravi kapital u nesigurnu državu. A sigurna je država toliko koliko je pravosuđe neovisno i sukladno zakonu postupa. Ovo su primjeri koji su eklatantni. Ovo s Petrokemijom, malo je možda komplicirano zvuči, ali nije. To je fakat toliko jednostavan i očigledan, brutalan lopovluk i kriminal. Nevjerojatno koliko su se probahatili. Niti ne skrivaju svoje tragove, ostavljaju brazde.